Dobar dan svima. Danas smo svi skupa, cjelokupna hrvatska javnost je u principu vidjela što je i tko je Andrej Plenković i što je HDZ. Ono što ja govorim cijeli niz godina sada već, da se radi o jednoj organizaciji koja je upropastila Hrvatsku, koja upropaštava Hrvatsku još 30 godina, mislim da je nakon ovog zadnjeg poteza jasno velikoj većini ljudi u Hrvatskoj. Car je gol, iako Plenković nije car, nego mafijaški bos, ništa drugo, i to je, po tome je pretekao i Franju Tuđmana, koji je uništavao Hrvatsku 90. godina privatizacijskom pljačkom, i posebno Ivu Sanadera, koji je mali sitni prekršajac za Andreja Plenkovića. Andrej Plenković je ovim potezom pokazao da se boji, jer nema drugog odgovora zašto bi netko ustrajao na svom prijedlogu nakon cijelog niza afera sa tim SMS porukama ili WhatsApp porukama, kako već, koje su duboko kompromitirale njegovog kandidata. Pri tome, meni uopće nije bitno da li je riječ o Turudiću ili bilo kojem drugom HDZ-ovcu, za mene su svi HDZ-ovci isti. Isti je one koji krade i one komu drži ljestve. I ponovit ću ono što govorim isto tako dugi niz godina. Nadam se da će ljudi koji će zaokružiti tu kriminalnu organizaciju na sljedećim izborima biti manje nego ikad u povijesti. Nakon ovog svega, Plenkoviću ne preostaje apsolutno ništa drugo nego da da momentalnu ostavku, da raspiše izbore i da građani, odnosno stanovnici Republike Hrvatske, odluče na izborima koji je daljnji smjer države. Nastavimo onako, ovako, dakle u ovom smjeru kojim nas vodi HDZ, to je siguran smjer propasti. Nitko ne može biti gori, nijedna politička opcija u Hrvatskoj ne može biti gora od HDZ-a, i to je HDZ dokazao. Nadam se da će izbori biti što prije i uvjeren sam da će ljudi na ovim izborima masovno izaći, odazvati se na te izbore i da će kriminalnoj organizaciji reći ne, a nakon izbora da ćemo mi, za koje sam uvjeren, kolegice i kolege, da ćemo formiti parlamentarnu većinu, da ćemo zakonski spriječiti taj isti HDZ da postoji kao politička opcija, ali oni nisu nikad ni bili politička opcija, nego kriminalna sekta, što je u ostalom i njihovo pravosuđe, dakle ljudi koji su oni imenovali, potvrdilo. Kada dođe do slobode u pravosuđu, vjerujem da će onda zakonske zapreke i sve ostale zapreke za tu kriminalnu bandu biti takve da ih više nikad nećemo gledati niti u ovoj tu kući u Hrvatskom saboru, a niti, ne daj Bože, preko puta tamo u Banskim dvorima. Hvala.